evo čuli smo danas dosta, nisam stručnjak da govorim možda toliko kao što su govorili moji prethodnici, ali potrudit ću se evo u ime kluba Hrvatskih laburista reći par stvari. Kada smo 2013. godine donosili Zakon o poljoprivrednom zemljištu, onda je ministar ovdje u ovom Saboru rekao da ga donosimo zbog netransparentnosti i neučinkovitosti lokalne uprave i samouprave, i tom je prilikom ministar rekao da je u 10 godina stavljeno na raspolaganje 262 tisuće hektara, što nije dovoljno, što je malo, i zbog toga posao nastavlja Agencija za upravljanje poljoprivrednim zemljištem. I samo evo ono što me uvijek ljuti, pa tako i sada, razlog tome bio je, koliko smo iščitavali, čini mi se 73 ili 74 jedinice lokalne samouprave koje nisu ostvarili ono što su trebale napraviti. Nakon godinu i pol dana, dakle, imamo podatke da je prošle godine Agencija za upravljanje poljoprivrednim zemljištem dalo u zakup poljoprivrednog zemljišta ukupne površine 1442 hektara. Ako to pomnožimo sa 10 godina, onda bi bilo da bi ta agencija u 10 godina dala 14 426 hektara, što je 5% u odnosu na ono što se je radilo u onih prvih 10 godina, što nije bilo dobro. To je matematika, to su postoci. Ne smijemo nikad si dozvoliti da zbog nekolicine ljudi koji ne izvršavaju svoje obaveze mijenjamo zakone preko noći i kažemo da ih mijenjamo zato što netko nešto nije radio. Ne, taj netko koji nešto nije napravio, a trebao je po zakonu napraviti, njega treba sankcionirati, treba ga kazniti. Danas cijeli dan pričamo ovdje o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima i o problemu u kojima obiteljska poljoprivredna gospodarstva jesu. Jesu iz nekoliko razloga. Jedan od osnovnih razloga jeste prvo nestručnost obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, nemogućnost ili nezainteresiranost za nove i sofisticirane tehnologije koje će povećati nekakve njihove prihode, ali svakako jeste i razlog njihove stagnacije i njihovih problema taj gospodarski program koji je složen na način na koji je složen. Ne možemo stavljati u isti koš velike i male. Obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo je jedan mali pravni subjekat koji posluje i bavi se poljoprivredom, za razliku od velikog kombinata koji ima sve ono što velikom kombinatu treba. Tu moramo biti vrlo oprezni i moramo iznaći pravu mjeru da tim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima stvarno pomognemo. U gospodarskom programu što se tiče općih bodova, boduju se zaposleni radnici. Veliki ima zaposlenih radnika, može u svom gospodarskom programu napisati savršen poslovni plan u kome će reći da će zaposliti u sljedećih 5 ili 10 godina, ne znam, 100 ili 200 novih radnika, u roku od 3 ili 4 godine ući će u stečaj ili će otvoriti stečaj, nitko to neće provjeravati, zakup je dobio, radnike nije zaposlio, a u međuvremenu je malo obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo ostalo bez tog zemljišta. Novo zaposleni isto tako. Malo obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo će puno teže zaposliti nove ljude nego što će napraviti jedan veliki kombinat. Posjedovanje potrebne mehanizacije. Ako sam mali, imam manje mehanizacije, ako sam velik i proizvodim puno tona nečega, onda vjerojatno imam puno mehanizacije. Tehničko-tehnološka cjelina, manja udaljenost od zemljišta, više bodova. Sjedište ili objekat na mjestu natječaja. Objekt koji je duže registriran na zemljištu dobije više bodova. I to je na tragu ovog domicilnog stanovništva i ovih 10 dodatnih bodova za domicilno stanovništvo, što evo pozdravljam i što jeste dobro u ovom prijedlogu izmjene zakona. Bavljanje poljoprivredom kao primarnom djelatnošću, obiteljska poljoprivredna gospodarstva se bave, ali se isto tako primarna djelatnost poljoprivrede jeste i svim onim velikima koji dobivaju to zemljište. Dakle, ekonomski pokazatelji,
da o tome uopće ne pričamo kakvi su ekonomski pokazatelji malog, kakvi su ekonomski pokazatelji velikog i da onda to mi stavljamo u isti koš i da na isti način tretiramo da bismo došli do potrebnih bodova u gospodarskom programu. Ekološka proizvodnja i broj godina u upisniku, dakle to su oni opći bodovi. Kako riješiti ta obiteljska poljoprivredna gospodarstva? Ministre, možda jedan prijedlog vama na razmišljanje. Dakle, imali smo jedinice lokalne samouprave kojima smo ukinuli upravljanje tim državnim poljoprivrednim zemljištem, prebacili smo to na Agenciju za upravljanje poljoprivrednim zemljištem i sad opet se loptica vraća natrag jer agencija ne vodi računa o onim malim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima koji jesu u jedinicama lokalne samouprave. Svaka općina i svaki grad ima strategiju razvoja ili ne znam kako se to točno zove, ali dakle obveznici jesu strategije razvoja. U toj strategiji razvoja svaka općina i svaka grad ima i onu stavku razvoj poljoprivrede. Da li općine ili gradovi imaju bazu podataka svojih broja svojih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva? Da li općine i gradovi uopće razmišljaju na tome? Ajmo pokušati sad lopticu prebaciti na jedinice lokalne samouprave, da Ministarstvo poljoprivrede zaduži jedinice lokalne samouprave, da Agenciji za upravljanje poljoprivrednim zemljištem dostavi broj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i da se na temelju toga prema podacima koliko državnog zemljišta u toj općini ili gradu ima kaže 40 ili 50 ili 60% državnog zemljišta u općini toj i toj s obzirom na broj obiteljskih gospodarstava dodijelit će se obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima za koje ćemo onda napraviti nove kriterije nekakvog gospodarskog programa, a 40% poljoprivrednog zemljišta onda ćemo dodijeliti tim nekim velikima. Na taj način štitimo male proizvođače, štitimo one male količine koje nam trebaju i njima i vjerojatno malo okolici da bismo se prehranili, a isto tako može agencija naći dovoljno velikih površina koje zadovoljavaju potrebe velikih kombinata koji bi onda na njima mogli obavljati onu djelatnost. Tom kombinatu najmanji je problem da li ide 200 ili 300 metara južnije ili ide 200 ili 300 km sjevernije ili ide 100 ili 200 kilometara negdje drugdje. Dakle, mislim da je to razmišljanje na koje bimo put kojim bimo trebali razmišljati upravo na tragu toga da zaštitimo mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva, jer ukoliko im ne damo prostor da žive, dolazimo do ovoga da se ljudi zaduže, da su blokirani, da 60% obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava ima blokirane svoje žiroračune. To su fizičke osobe, što znači da odgovaraju za to cjelokupnom svojom imovinom, povlače za to cjelokupne svoje obitelji, na kraju krajeva postaju socijalni slučajevi gdje opet država u jednom začaranom krugu troši na te iste ljude, a mislim da njima socijalna pomoć ne treba jer su do sada znali živjeti od svoga rada, znali bi i sada, bili bi najzadovoljniji kada bi im se dalo prostora i mogućnosti da sa svojim rukama nešto zarade, a ne da budu socijalni slučaj i da im opraštamo dugove koji su evo zbog nekakvih loših politika, zbog koji su se zbog loših politika dogodili. Samo savjet. Obiteljska poljoprivredna gospodarstva nužno se moraju i udruživati. To je činjenica. Malo obiteljska poljoprivredna gospodarstva sa onom količinom koju oni proizvode nisu konkurentni, troškovi proizvodnje i troškovi svega onoga što im treba za proizvest tih nekoliko hektara koje rade ili litra ili već što proizvode, izuzetno su visoki i skupi. Čuli smo danas ovdje da naši poljoprivrednici imaju vrlo loša iskustva sa zadružnim gospodarstvom, dakle da zadruge baš nešto ne vole. S obzirom da velika većina vas ili gotovo svi koji ste danas raspravljali govorili ste o Slavoniji, dakle o vašim slučajevima u Slavoniji, ja sam iz Istre pa ću govoriti otprilike slučaj u Istri gdje su se obiteljska poljoprivredna gospodarstva izuzetno dobro i kvalitetno udružila u klastere,
gdje zajedno nastupaju na tržištu, gdje zajedno prodaju svoje proizvode, gdje dijele troškove koji im nastaju uslijed toga. Dakle, ako gledamo ovako, to je ustvari jedan vid zadružnog gospodarstva, zove se nekako drugačije, možda malo modernije. Imamo klaster uljara, imamo klaster pršutana gdje je izuzetno dobro ta obiteljska poljoprivredna gospodarstva funkcioniraju i gdje su ljudi sasvim uspješno i dobro pokazali da jedino mali zajedništvom mogu konkurirati na europskom tržištu i izlučiti dobre rezultate i svoje proizvode kvalitetno marketinškim putem, dobrom osmišljenom politikom i dobrim marketingom prodat na europskom tržištu. Dakle, to je jedan savjet za sve OPG-ovce u Slavoniji. Znam da je užasno teško, ali nije nemoguće i ako se udruže, bez obzira koliko neugodna iskustva imali, udruživanje svima malima u ovom trenutku je jedino rješenje i nužno da mogu uopće svoje proizvode plasirati na jedan kvalitetniji i bolji način, tim više što ukoliko imaju osiguranu prodaju i osiguranog kupca dobiju i dodatne bodove na ovom gospodarskom programu, dakle i to im je jedan od pluseva u cijeloj ovoj priči. Laburisti će podržati ovaj prijedlog zakona zato što je donio određene izmjene. Evo, izuzetno mi je drago da je ukinuta ova vodna naknada, drago mi je da se davaju poticaja za mlade. S obzirom da sam ja predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova, pa ću vam dati, ministre, prijedlog da se i žene mogu poticati. Dakle, ukoliko žena jeste nositeljica obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva, ne vidim razloga zašto se i njoj ne bi dalo nekakve dodatne bodove. Dakle, sve je to na vama da razmislite o tome, jer se i inače, znate i sami, podzastupljeni spol potiče, pa i u ovakvim slučajevima ne vidim razloga da to ne bi bila, evo, u dobivanju, odnosno u nekakvom nekoliko većih bodova ukoliko je nositeljica obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva i ukoliko može ostvariti pravo da uzme u zakup poljoprivredno zemljište. Dakle, podržavamo zakon, on ima izmjene, voljela bi da se uvaže i uzmu u obzir svi prijedlozi, evo, koji ste danas čuli, bilo je i dobrih prijedloga. Nadam se da ćemo do drugog čitanja imati jedan još bolji prijedlog zakona. Iskoristila bi priliku, evo, da pohvalim ravnateljicu Agencije za upravljanje poljoprivrednim zemljištem, gdje sam dobila izuzetno velike pohvale na njezine račun i spremnost na suradnju upravo sa udrugom obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, što smatram osobno da jeste jedan od jedinih, možda jedan od boljih, ako ne i jedini put ka tome da se stvarno u problematiku uđe na način razgovora, slušanja, stavljanja problema na stol, analize tih problema i da se zajedničkim dogovorom, a mislim da je u ovom slučaju Ministarstvo poljoprivrede, cilj da bude čim manje nezadovoljnih, da bude čim više zadovoljnih i da poljoprivrednici uistinu žive od svoga rada i da, evo, budu zbog toga zahvalni nama, a mi onda i njima za sve ono što rade. Hvala lijepo.